Dobar dan, dragi učenici. Iako se danas družimo sa šestim razredima, video lekcija primjerena je za učenike mlađih i učenike starih razreda. Moje ime je Jasmina Lizačić-Martinović i predstavit ću vam boksačku klackalicu. Učiteljica sam tjelesne i zdravstvene kulture u osnovnoj školi Velika Mlaka koja je na području grada Velike Gorice u sklopu Zagrebačke županije. Boksačka klackalica sastavni je dio gotovo svakog treninga boksača. Sastoji se od niza poskoka koji uključuju i rad ruku. Danas ćemo proći kroz prvi dio cjelokupne vježbe, tako da će se ishodi razlikovati, odnosno nadograditi u drugom dijelu video lekcije. U vježbi ćete prepoznati i imenovati poskoke kojima razvijamo funkcionalnu sposobnost. Budete li vježbali s nama, izvodit ćete vježbe koje su prilično širokog spektra djelovanja, pa između ostalog djeluju na razvoj snage, koordinacije, agilnosti, ali vježbe iz boksačke klackalice prvenstveno utječu na razvoj funkcionalnih sposobnosti. Vježbajući, izvodit ćete vježbe za jačanje mišića cijelog tijela. U današnjoj video lekciji prvo ću vam pokazati prvi dio snimke iz cijele vježbe boksačke klackalice. Kako sam rekla, boksačka klackalica sastoji se od više pojedinačnih poskoka. Izvođenje tih poskoka u današnjoj snimci su skraćeni kako biste dobili dojam cijele vježbe. U svakodnevnoj vježbi izvođenje boksačke klackalice potrebno je dovesti u trajanje duže od 20 minuta, tako da se izvođenje svakog poskoka produži za nekoliko sekundi iz dana u dan ili da dodate još neke od poskoka koje ćete izvoditi u ritmu. Nakon te snimke proći ćemo kroz svaki pojedini poskok koji je u snimci bio izveden. Na kraju ću vas ponovno pozvati da zajedno vježbamo prvi dio boksačke klackalice s brzim izmjenama svakog pojedinog poskoka u vježbi. U današnjoj lekciji koristit ću strane nazive koji se uobičajeno koriste na treninzima za koje vjerujem da su vam razumljivi. Što vam je potrebno za današnji trening? Boksačke rukavice? Nisu. Njih stavite o klin. Za današnju vježbu potrebna vam je dobra volja i širok osmijeh, pa možemo početi. Klackalica. Klackalica je poskok iz naziva naše današnje vježbe. Klackalica je poskok s naizmjeničnom promjenom nogu naprijed-nazad, rukama suprotno, gore-dolje, odnosno uz ruči, pri ruči. Jumping jack.
Poskoci u raskorak, rukama raširi od priručenja do odručenja gornjeg. Uzručenje, bočno ili u stranu. Poskoci s uzručenjem obiju ruku u lijevu i desnu stranu s okretom tijela za rukama. Dodajemo uzručenje u sredinu. Poskoci s uzručenjem obiju ruku u sredinu i u svaku stranu. Čeoni krugovi. Poskoci s izvlačenjem čeoni krugova te okret tijela za rukama u lijevu i desnu stranu. Koljeno na prsa. Poskoci s pogrčenim predloženjem koljena na prsa jednom pa drugom nogom. Koljeno na ramu. Poskoci s pogrčenim odnoženjem koljena do ramena. Kombinacija. Koljeno, prsa, rame. Poskoci s pogrčenim predloženjem koljena do prsa pa pogrčenim odnoženjem koljenom do ramena. Prednoženje. Poskoci s prednoženjem i predručenjem suprotne ruke pa predloženjem druge noge i predručenjem suprotne ruke. Zasuci tijela ili twist. Feder ili opruga. Karakterističan je poskok naprijed-nazad koji se koristi u boksu. Feder se koristi za boksački gard. Kod lijevog federa poskoka naprijed-nazad, desna noga je naprijed, a lijeva iza. Desni feder, poskok naprijed-nazad u boksačkom gardu. Desni feder izvodi se sa suprotnom nogom naprijed, odnosno lijevom nogom naprijed, a desnom iza. To je bio prvi dio iz niza boksačke klackalice. A sada, u zajedničkoj vježbi, ponovimo i povežimo sve poskoke sa skraćenim izvođenjem svakog pojedinog poskoka. Klackalica. Jumping jack. Yeah. Uzručenje u lijevu i desnu stranu. Sredina. Čeoni krugovi. Koljena na prsa. Koljena na rame. Prsa, rame. Predloženje. Bravo za sve koji su vježbali se. Vježbanje boksačke klackalice trebamo dovesti u trajanje duže od 20 minuta. Zato vježbu danas ponovite više od 5 puta. Produžite poskoke koje izvodite i razmislite koje još poskoke možete dodati u istom ritmu. Za vrednovanje pripremila sam igru premeteljke, do koje možete stići putem adrese na poveznici
ili slikanjem QR koda. To je bilo sve od mene za danas. Vježbajte vrijedno i budite uporni. Sportski pozdrav!